Pozdrav svima vama koji gledate video. Nastavak na prethodni video jednostavne filtracije. Ovo je napredni, ali isto tako korišten vrlo često. Vidjet ćete zašto. Ima svojih prednosti, naravno. Korištena baza podataka je ista kao i u prethodnom videu, sve je identično isto i nema apsolutno straha od nikakvog pregrijavanja mozgova. Idemo na primjeru pokazati kako funkcionira napredno filtriranje. Napredno filtriranje automatski možete raditi na ovom mjestu, znači u ovom rasponu gdje vam se popis, vaša tablica nalazi, točno na ovom mjestu, ili možete ga automatski kopirati i pastati u neki drugi list ili u ovom listu na neko drugo mjesto, što je vrlo praktično ako nam ti podaci moraju biti onako sortirani i izdvojeni. Pokazat ću vam ova dva načina. Prvo, moramo negdje u ovom listu staviti naš popis kriterija. U taj popis moraju biti obuhvaćeni naslovi. Obavezno obuhvaćeni naslovi jer inače ta filtracija neće funkcionirati kako treba, ne? Dakle, ja ću to staviti recimo ovdje u stupcu B. Ovdje ću pisati te neke kriterije filtracije. Može to biti u stupcu H, potpuno nebitno. Znači, prvo što ću napisat ću naziv stupca moje tablice, naziv kojeg želim filtrirati. Evo, želim da to bude prodajno mjesto i kriterij odmah ispod tog naziva upisat ću, pa nek bude Poreč. Ok. Kliknete bilo gdje u ovoj tablici, bilo gdje, raspon našeg popisa, range, automatski će biti obuhvaćen. Moramo odrediti raspon kriterija, znači nama se nalazi ovdje. I to je to. Kliknemo u redu, evo ga, prodajno mjesto Poreč, filtrirani podaci su tu. Vidjeli ste kad smo kliknuli ovdje da nam nudi filtriraj popis na ovom mjestu ili kopiraj na drugo mjesto. Da bih kopirao ove podatke u list 2, ovako na primjer, evo ga, mi ćemo te podatke očistiti. Moram krenuti iz lista 2. Ukoliko to radim u istom listu pa želim da mi ovdje budu ti podaci iskopirani, ne moram to raditi, naravno jer sve radim u ovom listu, ali vrlo je bitno da list u kojem želite da budu ti podaci pastani, zalijepljeni, iz njega krećete. Dakle, napredno filtriranje, kopiraj na drugo mjesto, raspon popisa moramo odrediti tako da idemo u list i obuhvaćamo sve podatke. Evo, nisam poništio filter pa znam da ih ima 106 pa ću ubaciti 106. Raspon kriterija ponovno moramo, evo ga, prodajno mjesto i kriterij nam je Poreč. Gdje to želimo kopirati? Nek to bude, evo, A1 ćelija. U redu. Vrlo jednostavno.
Da očistimo ovo, stavit ćemo kriterij pula ili ne, nebitno, Rovinj. I krećemo još sa jednim filtriranjem u drugom listu. Prodajno mjesto Rovinj. Okay. Ovdje želimo kopirati te podatke i pastat. Evo ga. Praktično, brzo, jednostavno. Ajde da pogledamo dodatne kriterije za filtraciju. Zaposlenik. Stavit ćemo Rovinj, ali stavit ćemo, neka bude zaposlenik 1. Napredno filtriranje. Moramo ponovno odrediti raspon kriterija. Okay. Vrlo praktično, vrlo jednostavno. Možemo staviti, očistiti. Naši nazivi stupca. Vidite da ide prodajno mjesto, zaposlenik, pa onda datum, proizvod, pa komad. Ja ću sada preskočiti datum i proizvod, stavit ću ovdje komada. I ono što možete koristiti u ovakvoj filtraciji su znakovi jednako, veće od, nije jednako, manje od. Ja ću staviti, evo nek to bude veće od 300. Da vidimo. Napredno. Ponovno proširiti raspon. Evo ga. Rovinj, zaposlenik 1, veći od 300. Vrlo praktično. Pula. Zaposlenik 1. Također, nek bude veći od 300. I proširit ćemo ponovno raspon naših kriterija. Eto ga. Ovo je vrlo praktično, jer vi sada dobivate nekakve podatke, vrlo brzo, jednostavno. Gledajte o čemu se radi. U novom listu mi si radimo nekakve popise po kriterijima, jer naš kriterij ovdje je zadan. U ovom slučaju bio samo jedan, međutim vidite da možete koristiti AND, dakle vodoravne, ili okomite OR kriteriji. Možete određivati koliko hoćete. Način filtracije je praktičan. Upravo zbog tog možda pojednostavljenog kopiranja, pastanja u neki drugi list. A ovakve ovu naprednu filtraciju, ovakve filtere se vrlo često koristi u VBA kodiranju. To očistimo i sad ću vam pokazati jedan primjer, neću ga sada pojašnjavati. Jedan primjer VBA kodiranja, na koji način se ubrzava ovakva filtracija.
Evo, imamo nekakvu tablicu, zaposlenik, datum, prodaja, prodano, komada, financijski, eto, vrlo jednostavna tablica. U drugom listu sam napravio, ovo je spremno, čisto da možete vidjeti, zaposlenik, odaberem zaposlenik 5, filter. Evo ga. Vrlo praktično. Resetiran. Ovdje sam ubacio broj transakcija, komada, prodano financijski. Dakle, imate vrlo brzo filtrirane podatke. Ovakva koda je zbilja praktična u brzoj filtraciji podataka. Ukoliko te podatke uvijek radite, dakle svakodnevno ili ne znam tjedno, na ovaj način si možete ubrzati vaš rad. Izračun ćete raditi, ne znam, 5-10 minuta, a inače bi to trajalo, ne znam, pola sata, sat vremena, čak i sa nekom osnovnom filtracijom. Ovaj filter ima prednosti, ima mana. Znači vam jedan zaposlenik 10, filter, zaposlenik 10, sve je lijepo isfiltrirano. Resetirat. Stavit ćemo zaposlenik 1. Gledajte šta će se sad dogoditi. Filter. Isfiltrirani podaci, dakle naglasit ću, ovo može biti mana ili prednost u nekim slučajevima. Zaposlenik 10, u ovom slučaju filtar je uključio u filtraciju sve što počinje sa zaposlenik 1. Dakle, zaposlenik 10, evo dole na dnu, ubacio sam jedan zaposlenik 11. Dakle, da postoji zaposlenik 101 ili 111, 121, apsolutno sve što počinje sa zaposlenik 1, sve bi bilo uključeno u filtraciju. To nam omogućuje filtraciju po više kriterija. Međutim, pokazat ću vam još jednu način filtracije. Evo, tu smo stavili na ovaj drugi način, filter copy. Zaposlenik 1. Vrlo brzo i točni, precizni podaci. Dakle, zaposlenik 1, prodaja komada nek bude veća od 600 komada. Filter. Evo ga. Sve je veće od 600 komada. Vrlo praktično, brzo filtriranje. Vi u ovim podacima možete imati 100.000 redaka. Nije bitno. Ova filtracija je identično brza jer je dobivena pisanjem VBA kode. Čisto da je pogledamo. Dakle, filter, to je ovaj prvi. Vrlo jednostavna procedura sa naprednom filtracijom. Ovo je korištenje naprednog filtera. Reset, vrlo jednostavna koda koja u šitu makrofilter, tako je naziv makrofilter. U range-u C5 F, dakle od C5 od ovdje do F 5000 možete izmijeniti, možete staviti 15.000, 50.000, nije bitno. Selektiramo to područje i očistimo ga. Znači, nakon što smo isfiltrirali, želimo resetirati, mi ga čistimo. Također, range C2, F2, to je ovdje gdje upisujemo ove kriterije, selektiramo cijeli taj range i
čistimo taj dio da bude spreman za novu filtraciju i range C2, dakle to je ovdje ispod zaposlenika, selektiramo da nam miš bude spreman za novi odabir. To je to. Filter copy je malo duža koda. Evo ovako ćemo malo povećati. Evo, ko želi vidjeti, može ovaj end. Evo, to je cijela koda za brzo filtriranje podataka. U nekom sljedećem videu možda pojasnim ovu VBA kodu. Za sada to je to. Hvala na gledanju i pozdrav.